15 profesionalnih vatrogasnih jedinica i dobrovoljnih društava ima potražne timove koje čine čovjek i pas. Glavna im je zadaća pronaći i pomoći unesrećenom u ruševini. Dvogodišnji belgijski ovčar Nero iz čakovečkog tima i danas je bio na visini zadatka, te je unesrećenog pronašao u tili čas. Baš kao i četvorogodišnja Kelly iz opatijskog potražnog tima. Bilo je zanimljivo, znači to je nova vrsta objekta, baš se nismo puno do sada s takvom baš susretali. Novo područje, novi teren, različiti mirisi, kretanja vjetra malo drukčija. Eto, za psa dobar dan, dobro je radilo. Iako su većina potražnih pasa belgijski ovčari, Sparky je križanac Maltezera i terijera. Ravnopravan je član vatrogasne obitelji Laslavić. S nama su ljubimci u kući 24 sata, tako da spavaju s nama, jedu s nama, imaju svoja mjesta, nekad nas izguraju s naših i tako. Ne štedeći sebe, a sve kako bi se što prije spasio unesrećeni, Sparky se ozlijedio. Kako su te ruševine, to sve strši ovoga željeza van, stakla ima i on se usred traženja se znači negdje postrugnuo i razrezao si je po trbušinu. Zahvaljujući brzoj intervenciji veterinarske službe, ozljeda mu je sanirana i spreman je za nove izazove. Baš kao i 15 ostalih hrvatskih potražnih pasa i njihovih vodiča, čija je glavna zadaća urbano spašavanje. Ne do Bog potresa ili neke druge nesreće, imamo naše timove koji će sa svojim psima doći, psi će pretražiti teren, označit će zatrpanu osobu i na taj način pomoći u njenom zbrinjavanju, to je njenom preživljavanju. Dvodnevno licenciranje vatrogasnih potražnih pasa organizirali su Hrvatska vatrogasna zajednica i Vatrogasna zajednica Međimurske županije.